jedan od osnovnih ciljeva, odnosno jedan od osnovnih izazova s kojim se Bosna i Hercegovina suočava kad je u pitanju oblast okoliša, jeste prije svega institucionalni kapaciteti i sam sustav i način funkcioniranja, posebno kad je u pitanju izvještavanje i davanje podataka prema Europskoj uniji, odnosno Agenciji za okoliš Europske unije. Ono što je važno kroz samu strategiju jeste da će se na taj način prije svega doći do analiza tko, što, kako, kada, gdje i kuda. I pokušat će se i vjerujem kako će se naći rješenja koja će biti adekvatna za sve razine vlasti kada je u pitanju oblast okoliša. Mislim da će sama strategija osigurati Bosni i Hercegovini i svim razinama vlasti pristup financijskim sredstvima koja su jako važna, koja Bosni i Hercegovini nedostaju kada je u pitanju implementacija i samih pravnih propisa, odnosno uređenje sektora okoliša od razine države do lokalne zajednice.